Malo je onih u Crnoj Gori koji su kao porodica Bojanović gradski život zamijenili seoskim. Bojanović idu korak dalje, pa od prošle godine na svom imanju u selu Krusi nadomak Podgorice drže i živo. Meni je muž radi ovdje u Podgoricu i onda smo odlučili da dođemo ovdje. Ovdje smo napravili jednu malu kućicu i prošle godine, evo tačno prije godinu dana, smo odlučili da nabavimo nešto od živog. Oni po cijeli dana posao, a ja sama, dosadno mi je bilo, ne znam šta ću sa sobom, čitala dosta, šetala, ali u suštini je dosadno. I onda smo odlučili da nabavimo nešto od stoke i da malo ubijem to svoje vrijeme. Tako da smo prvo nabavili ovce, a onda smo i koze i sad držimo ovce i koze i ovdje je zanimljivo sa njima šetati, provoditi vrijeme. Iako je više od pola vijeka provela u Sutomoru, Vera je u Krusima pronašla mir i harmoniju. Priznaje da život u urbanom području ima svoje prednosti, ali je selo ipak jedna sasvim drugačija priča. S obzirom da sam ja s Primorja i Sutomora, gdje se zna da jako su jaki oni vjetrovi dolje i duvaju, ovdje nema vjetra. Ovdje kad duva dolje ono najjače, kad je najjača bura, ovdje su tek pirka vjetrić, tako da je ovdje fantastično za šetnju i obilaziti ove krajeve sa ovim ovcama i kozama je zaista jedna prava šetnja, jedan dobar trening, tako da ja svaki dan treniram sa njima. Vera smatra da se treba vraćati korijenima, da od prirode i sela nema ništa ljepše i da ko voli i hoće da radi, može i da lijepo živi od ovog posla. Na svjež vazduh, zdravu hranu i miran san čovjek se brzo navikne. I treba se vratiti selu, nama su sela baš zapuštena, posebno kad gledam i vidim kako je to po sjeveru, baš su zapuštena, dosta je mladih otišlo. A nema ništa ljepše od ovoga, vjerujte mi, od ovoga se može živjeti, samo ko hoće da radi. Može da se rada i volje. Naravno. Ko voli i ko hoće, može da živi od ovoga. Svaki početak je težak, međutim uz malo volje i više rada seoski poslovi postaju stvar rutine. Ako volite životinje, sve je lako. Sa njima ističe Vera, nikad nije dosadno. Gdje god krenete i što god da radite, u početku vam je teško, ali vrlo brzo se naviknete. Kogod ima mogućnosti, kogod želi i ima tu želju, lijepo bi bilo da se vrati selu. Ja nikad nisam živjela na selu. Došla sam ovdje i zavoljela ovo selo i ovdje mi je prelijepo i treba ljudi da dođu i da vide, treba da probaju koliko je to u stvari lako kad to radite sa ljubavlju. Znači ako vi volite životinje onda je sve lako i sve vam ide lako. Uz sve to, znači jedan jako lijep i koristan život za nas, za naše zdravlje, tu je puno šetnje, tu je puno... Za životinjama nikad nije dosadno. Budimo iskreni prema sebi, otvorenog uma i srca, te svjesni da niko drugi neće niti može ništa uraditi za nas, već da to moramo mi sami, poručuje naša sagovornica. Stvarnost je uvijek ljepša nego što nam se čini, a toga najčešće postanemo kasno svjesni.